Sretan put, niže uspjehe, najprodavaniji ovotjedni album predstavljeni u Beogradu. 20 godina karijere Sergej Četković obilježit će velikim koncertima u Zagrebu i Splitu. Dalibor Petko show u blagdanskom raspoloženju uz Krunoslava Kiću Slabinca. Sretan put ovog je tjedna najprodavaniji domaći album, a njena dva prethodna albuma Život nije siv i Božićno jutro također su pri samom vrhu top liste prodaje. U međuvremenu Mia nastavlja s promocijom albuma, koji je službeno predstavljen i u Beogradu. Prva pjesma kojom je Mia predstavila i najavila rad na novom albumu, Ovaj grad, najemitiranija je pjesma 66. Zagrebačkog festivala 2019. Prema službenim podacima HD Zampa. Lijepe vijesti Mia je primila na božićnoj turneji. Do kraja godine očekuju je koncerti u Bjelovaru, Čepinu, Poreču, Solinu i Dubrovniku, gdje će dočekati 2020. Samo prošle godine rasprodao je 3 dvorane Lisinski. Sljedeće godine Sergej Četković ponovno stiže u Zagreb, gdje će 14. veljače prvi put nastupiti u Zagrebačkoj areni i na taj način obilježiti 20 godina karijere. Stavljamo akcenat na jedno veče gdje će biti i smijeha i humora i emocija i suza i onako da bude sadržajno, da bude nabijeno dobrim emocijama i dobrom energijom i da svi koji pođu sa koncerta požele da se ponovo vrate za nekoliko mjeseci ili da se ponovi taj isti koncert sljedeći dan. Magija koja se dešava na koncertima se dešava baš iz razloga što svi dajemo nešto i publika i mi s ove strane. Još volim te, još volim te. Publiku će Sergej podsjetiti i na neke pjesme koje posljednjih godina nije često izvodio na koncertima, a i tekako su obilježile njegov glazbeni put. Bilo je toliko dobrih pjesama zadnjih 20 godina koje, na primjer, smo svirali negdje na početku, ono, uvijek svaka turneja koja nosi naslov CD-a koji si tada izdao, uvijek se nešto promoviš u te pjesme sa tog CD-a, ali negdje neki ostanu onako sa strane, a publika voli da ih čuje, vodimo račune i sad se najviše bavimo repertoarom i odabiro pjesama. Godinu na izmaku Sergej će pamtiti po brojnim koncertima, od opatijske pozornice do dalekog Toronta. Mi se trudimo da onako putujući otvaramo srca naše publike kroz dobru muziku i dobru svirku i eto, sve to iskustvo građeno svih ovih 20 godina ćemo negdje prenijeti na Zagreb. Dan poslije Zagreba Sergej stiže u splitsku Spaladium arenu, a do kraja godine slijedi još slavljenički koncerata po cijeloj regiji. Bože, daj mi ljubavi. O pastiri čudo. Blagdanski ugođaj ove nedjelje stiže kod Dalibora Petka, a s njim i Krunoslav Kićo Slabinac. Ove nedjelje prigodno ćemo se družiti uz najprodavaniji božićni album svih vremena. Stiže nam Krunoslav Kićo Slabinac. Emisiju u božićnom duhu upotpunit će i naši gosti, to su učiteljice Maja Bajamić, grupa Ljubavnici, zatim Ron Holz i Super Talenta, Mišo Doležal i još pokoje i iznenađenje. Ljubav Božija prevelika. Gledajte Dalibor Petko show ove nedjelje uz Kiću Slabinca i dočekajte Božić s nama. Čovjeka s neba siđe dolje radi grešnika.